Dragi moji ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Danas krećemo obilazak novog vrha iz mog serijala Svi hrvatski vrhovi, vrha broj 162, Sveti Ivan. Visok je 470 metara i nalazi se na poluotoku Pelješcu. To vam je regija broj 20 Dubrovačko područje po klasifikaciji Hrvatskog planinarskog saveza. Mi ćemo krenuti iz mjesta Žuljana u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i onda idemo do vrha. Ljeto je dosta vruće, tako da obući ćemo se lagano uz zaštitu od sunca. Evo sad kao uvijek prije nego što krenemo da vidimo našu komutrutu, znači plan gdje ćemo se otprilike parkirati, kud ćemo hodati i šta ćemo sve vidjeti. Naravno, ovo je plan, u cijelom videu ćete vidjeti kako smo zapravo hodali i da li smo išli sve po planu ili malo drukčije od plana. I još jedna stvar, ovaj vrh je za mene, ja sam počeo obilaznicu prije 5 godina, tako da za mene je ovo naknadno dodani vrh u području 20, a ako ste vi danas počeli, vama je to onda jedan od vrhova u području 20, za mene je naknadno dodan i zato ovako visok broj 162. Evo sad da vidimo rutu. Ruta, vrh Sveti Ivan 162, to je naknadno dodani vrh. Evo, doći ćemo ovdje, vidite, na Pelješcu, znači tu je Pelješki most. I ovdje morate ići ili tu ili ovuda, Dubrava, i tu se skreće za Žuljanu. I tu negdje u Žuljani ćemo se probati parkirati. Žuljana je poznata plaža tu na Pelješcu. I onda idemo nekim ovim putem do vrha Sveti Ivan. 469, ali na HPS-u piše da je 470 metara. Očekivano vrijeme hoda 2 sata 44 minute, 7,11 km, 400 metara uspona. Isto toliko spuštanje. Većinom je put i planinski put. Put je 3,16 km, planinski put 2,53. Nešto malo ulice. Profil uspona, na početku je dosta ravno. Onda ide strmije, strmije, strmije. Evo je neka strmina. To je neka prosječna, to zapravo i nije tako strmo. 20% je neki prosjek. Ispod 20 je blagi uspon. Ja, ovdje do vrha isto blagi uspon. Znači ne bi trebalo biti preteško. To je tu uz more. Dosta je kratko, uzet ćemo vjerojatno 2 litre vode, možda 3 ako uzmemo onu žutu torbu, jer 3 litre mi je onaj mjeh. Ljeto je, ne očekujem da će biti nešto previše hladno, tako da lagana odjeća. Evo ovdje je zeleno, znači trebalo bi biti i zaklona, šume. Jedno tu na vrhu je, vidite, ovo svijetlo je boja, tu bi trebalo biti više golo, bez šume i raslinja. Tako to karta funkcionira, znači ovdje vidite manje šume, ovdje je više. Gdje je zeleno, ali nekad vam to zapravo i nije tako, jer ko zna od kad su podaci. Da, evo, to je to, ljeto, hrana, ništa, to je kratko, možete uzeti možda neku bananu ili orašaste plodova, ali ja vjerojatno neću uzeti ništa, to je relativno kratko. Evo, to je to, sada vidimo gdje smo se parkirali i idemo na vrh Sveti Ivan na Pelješcu. Idemo. Tu smo, stigli smo, parkirali smo se, ne baš na najljepšem mjestu. Evo vidite, otpad. To je smetlište i danas je nedjelja, tako da neće doći kupiti smeće ni ništa. Pa sam se ja tu parkirao, a dolje kad dolazimo vam je sve... cijelim putem vam je privatno, naplaćuje se ovako onako. Evo sada pokrenemo navigaciju, Žuljana Sveti Ivan. Ima dosta, mora se proći kroz centar grada, tako da sam vidio dosta
turista i ljudi se kupaju, baš je vruće, ono 30 stupnja. Evo, pokrenuli smo pa skoro po planu. Samo ovdje dolje da smo se uspjeli parkirati bilo bi po planu, ali ovo je isto jako dobro. Evo, to je to. Sad krećemo. Pa, vrijeme je bijelo, je dosta izmaglica i oblaci. Ne znam, kao da će možda na večer kiša. Pa, ne znam koliko će se vidjeti, ali idemo, uvala će se sigurno dobro vidjeti, možda mljet i tako. Evo, idemo, krećemo ovdje dolje, idemo. Evo, tu dolje smo s ove glavne ceste. Mi smo tu sad desno i onda lijevo, nekih 50 metara od ovog puta. I tamo lijevo je centar Žuljane. A mi smo tu skrenuli na ovaj kao neki lokalni put. Nadam se da vidite. I sad idemo ovdje. Zaštićen krajolik, zabranjeno auti, kamperi od 21 do 06. Vatrogasni pristup. Zabranjeno zaustavljanje i parkiranje. Ja sam baš mislio možda vam mogu pokazati da je ovdje dobro za parkirati, ali čini se da nije. Evo, tu dolje. A tamo lijevo je centar. Vidite, tu ovako parkirate lijevo, desno. I odmerite gore na vrh. Čudno da to valjda hoće da ljudi da se iznajme apartmani. I ne vidim zašto bi inače bilo tu zabranjeno parkiranje. I svaka parcela dolje kad prolazite kroz centar Žuljane i kad izlazite ovdje prema ovom putu, na svakoj parceli vam je zabranjeno, ograđena je ovako sa stupićima i lancima i zatvoreno kao ne smijete parkirati i ne možete ako vlasnike u kojoj već ne otključa. Da. Tako da tu je sve za parkiranje. Evo sad idemo ovuda negdje i onda ćemo skrenuti lijevo baš prema vrhu. Moram priznati da je dosta vruće. Negdje oko 11 sati je, malo sam kasno krenuo. A i dan je nekakav baš vrući i zagušljiv. Samo da provjerimo. Smo na dobrom putu. Jesmo i ide se desno. To je ova staza. Desno i tu sad malo tamo pa lijevo i onda nekud gore. Će biti zanimljivo. Nadam se da će bliže vrhu biti ugodnije, da će možda vjetar puhati i da će putem biti raslinja, da se zaštitimo od sunca. Iako ja imam kompletno sve za sunce u torbi i kapu i rukavice i dugu majicu i sve, ali onda je bolje vruće kad se prekrijemo. Evo ga, idemo dalje, već se penjemo, idemo prema vrhu. Raskrižje, evo tu idemo odmah lijevo. Eto, ovaj je stigao na dobro mjesto. A i ovdje vam je dobro mjesto za parkiranje, vidite. Da sam znao, mogli smo se tu parkirati. Tu završava asfaltirana cesta. Tu se može, ide tamo dalje, ali tu se može parkirati. I onda ovuda krenemo prema vrhu. Ovaj nam je baš zatvorio prolaz. Sad čini
kisela, idemo tu. Čudno je da nema planinarskih oznaka, možda ima bliže vrhu, ali... Ovo je vrh Hrvatske planinarske obilaznice i nema oznaka. Čudno malo. Evo, tu je ok mjesto za parkiranje. Ovdje dolje je nudistička plaža, vjerojatno. AFK. Žuljana. Idemo polako dalje. Vi bi sigurno htjeli da snimimo i ove na plaži. Na nudističkoj plaži. Opet nekakva lasica ili nešto. Nadam se da ste vidjeli gore preko puta, pretrčala lijeva. Ili možda mungos. Vidio sam negdje da tu ima mungosa. Ovdje je malo čudni put. Da provjerimo jesmo uopće na dobrom putu. A nismo kao. Malo smo tišli previše lijevo. Dobro je da je ovdje negdje put. Opa. Se kamera spustila. Tako. Eto tamo bi trebali. Ovdje. Da, da, evo ovdje stav. Moramo pasiti na zmije. Taj početak tu vjerojatno malo kompliciraniji, ali onda kad jednom uđete na stazu, onda je sigurno lakše. Kroz maslinik prolazimo. E, sad smo na dobrom putu. I to je to. Idemo dalje do sljedeće zanimljivosti. Idemo, izašli smo iz ovog maslenika, uska staza, male granje i tako, i evo nas na glavnom putu. I taj put, mislim da se može skroz dolje pokraj one plaže i onda lijevo i skroz bi mogli po ovom putu doći. Ali mi smo kao došli prečicom. I sad nastavljamo tu gore prema vrhu po glavnom putu. Sad je sunce, ali nema raslinja. Idemo. Otvorio nam se mali pogled prema AFKK, tak nešto piše. To je nudistička plaža ovdje na lijevoj strani. Žuljana. Dolje vidimo sidrene jedrilice. A ovako tamo desno unutra je mjesto Žuljana i ova službena plaža. I u pozadini desno vidimo Pelješac, čak vidimo i vrh Sveti Ilija, gore, iznad Torebića, a lijevo je Korčula. I vidite kako je izmaglica, nije baš čist zrak, da je skroz čist zrak, onda bi vidjeli bez problema Korčula i Sveti Ilija. I ovako se vidi, ali malo kroz izmaglicu. Evo, tu smo mi stigli sad. Dalje su se auti se parkiraju sve više i više. Idu na nudističku plažu, pretpostavljam. A mi sad nastavljamo ovdje. Iako ne znam da li je ta plaža cijela nudistička, ali možda dio nudistički, a dio normalni. I znam da je ta Žuljana plaža poznata po drveću i kao možete u hladovini biti i kupat se. Povratku možda i ja odim do te plaže, da se malo okupam. Iako još nisam baš za kupaći kostim, još se nisam smršavio od zime. Ali nakon novih obilazaka onda ćemo već biti za slikanje u kupaćem. Evo, sad idemo ovdje desno. Gori lijevo je nekakvi odašiljač, a mi idemo desno. Idemo, opet smo natrag, imate deja vu. Zapravo ne idemo po ovom putu, nego idemo ovdje gore. Znači tu ide put. Prema vrhu.
i staza. Evo, bit će malo nezgodno. Tu ima i oznaka. Počele su oznake, ali je staza se pokvarila. Nadam se da neće biti puno paučine i da nećemo naići na zmije ili nešto. Ipak je ovo zmijino brdo. To je tamo kod Svetog Ilije. Evo, idemo gore. Pozitivno je, evo, kamera jedna na drvu, snima se divljač. Pozitivno je da nije tako vruće u ovom raslinju. A negativno je, vidite, a negativno je da se moramo kroz šikaru provlačiti. Evo ga. Ništa, idemo dalje pa ćemo vidjeti. Nadam se da nije cijelim putem ovako uska šikara. Idemo, polako se probijamo kroz ovu makiju i draču. Ovdje je neki prvi pogled. Dolje je plaža. Trilica malo se otvara. Evo, vidite kud se penjamo. Tu gore. Kroz tu neku makiju. Dosta težak put. Pogotovo po vrućini. Ništa, idemo dalje. Još jedan pogled i sad baš prema naselju Žuljana. Dolje vidite uvalu i plažu. Ovdje lijevo je ona nudistička. Tamo na vrhu je crkva. Ovdje je trstenik. Evo. Dolje gdje sad auto prolazi, tu sam ja prošao. Kroz centar i tut. Evo ga, idemo dalje ovud gore. I dalje se penjemo, evo opet pogled. Sve topli, ostavio sam svoj planinarski set. Sad možemo i po suncu, negdje podne otprilike. Ili blizu podne i ovdje čak je sve manje raslinje. Evo ga, to je to. I idemo dalje. Sad smo već blizu puta i ovdje je baš jako, jako veliko raslinje. Evo, probijamo se kroz smak ili... Ne znam niti kud, vidite to. Nisko je, lupio sam se u glavu, lagano. I nastavljamo dalje. Izašli smo iz ovog žbunja, napokon. Evo, tamo je glavni put. A mi idemo ovdje gore. I ovdje nekud put nastavlja. I tu pri kraju je baš veliko žbunje. Onda. Sad idemo ovdje, nadam se da je ovakav put do vrha ili skroz skoro do vrha. Nadam se, vidjet ćemo. Idemo. Ovdje je dosta sunčano. Vidjet ćemo, ima možda hladovine gdje. Gore ispred bi već mogao biti vrh. Idemo. Ovdje je neko malo odmorište. Odmah tu, tamo smo izašli. Vidim kupice, dio od roštilja. Tamo u žbunju je spremnik vode. Mi nastavljamo ovdje i barem ovaj početni dio izgleda dobar. Nadam se da je tako skroz do vrha. Ili blizu vrha, da se ne moramo kroz žbunje probijati.
Idemo dalje. Stigli smo ovim putem do Velikog raskrižja i tu gore sad moramo ići. Sveti Ivan. Evo, raskrižje. Sveti Ivan 550 metara, Putniković i lijevo. Stigli su neki oblaci. Ovdje je malo i mračno. Gore prema Orebiću. A na lijevu stranu dolje prema Dubrovniku je čisto nebo. Tako da, ne znam. Prognoza nije bila nikakva za kišu, pa ne znam, valjda ne bi trebalo biti kiše. Idemo sve po putu. Malo je ovdje ipak ugodnije. Osjeća se da smo se malo popili. A i sunce je zakriveno. Pa, nije više onako vruće. Ovdje piše Sveti Ivan 450 metara. A dolje ste vidjeli 550. A ispred nas je. Završni dio izgleda strmi. Nisam znao da je ovakav vrh. O, evo nas, pogled na drugu stranu. Prvi puta, pogled prema Mljetu. Mljet je isto jedan vrh koji moramo obići. Neki dan je pro trajekt imao problema s pristajanjem. Evo ga. Idemo dalje, ovdje je uža staza, ali je prohodnije nego dolje. Idemo. Ovdje je dosta strmo, ali evo, penjimo se polako. Već smo pri samom kraju i već imamo i pogled. A desno je Mljet, lijevo je Pelješac. E tamo se Neum vidi, ja mislim. Evo. Sad imamo pogled na ovu zapadnu stranu. Tu gore još malo pa smo stigli. Tu su baš oblaci neki došli. Idemo. Ta-da-da-dam, evo nas, vrh Sveti Ivan. Stigli smo, malo je oblačno, malo sunčano. Promjenjivo vrijeme. To je to. Žik, Sveti Ivan. 312 Ivan. 470 metara. Za moju knjižicu, za moj dnevnik, ovo je naknadno uvršteni vrh. Evo nas. Imam još i ovu. Mikrofon i ovu dugu majicu. Ovdje puše malo vjetar od Mljeta, pa topli vjetar, ali puše. Pa sam rekao da stavim mikrofon za svaki slučaj. Evo, mi smo stigli od Žuljane. I ovdje je već jako dobar pogled. Već sam otisnuo i žik. Naknadno uvrštena točka, vidite. I sad idemo malo vidjeti tu koliko brodova. Idemo malo vidjeti, tamo je Mljet. Sad ću malo možda izgorjeti, vrat mi je otkriveni. Ovako tu, ovak malo udaljenih dijela. Još jednom pogled na, idemo panorama, pogled na istok. A tamo smo stigli, tamo sam ja barim s autom stigao. Dolje je Žuljana, tamo je Sreser. Ploče. A desno je Pelješki most. I još desno je Neum.
idemo prema sjeveru. Samo ovdje malo iza grmlja, da se bolje vidi. Evo na sjever. Znači, stigli smo od razine mora. Desna plaža, lijeva plaža. Trstenik. Gore Orebić. Sveti Ivan, Sveti Ilija iznad Orebića. Lijevo Korčula, tamo je vrh Koma, ako se ne varam. Zove se, na Korčuli se vrh zove Kom. Dalje su neki hridi. Ono je Lastovo. Evo, prvi put vidimo Lastovo. S nekog vrha i tamo moramo ići. To je već sjeverozapad. Kako je ovdje lijepo. Zuvale ko umjetne. Evo nas. Sveti Ivan. I ovo je već opet prema jugu. Gori ćemo od vrha isto još snimiti prema jugu. Ali ovo je jedna od prilike panorama. I ovaj vrh mi je tu najbliži do moje kuće, recimo. Taj Sveti Ivan, pa sam ga prvog obišao sad. Da malo formu probamo podići. Tamo moramo nam ljet. U biti sve te otoke još moramo obići. Korčula i Hvar i Brač i Lastovo i Mljet. Sve nas još čeka. Evo, to je to. Sad mala pauza. Ja malo odmorim, uživam u pogledu i onda ćemo vidjeti još jug i povratak. Evo, pauza. Spuštamo se. Ne znam, nešto mi se prekinulo snimanje ili nije, ili ne znam, ali... Moguće da nisam ništa snimio. Ovdje je dosta strmo. Ovo vam je... Paziti ovdje. Ovo vam je taj južni pogled. I tu gore je strmina. I ovo da se spuštamo. Ima dosta vjetra. Vrh je poprilično lijep. Malo je oblaci, ovi smetaju, ovi. Opa, dosta dobro. E, to je pogled na jug i ovo je naknadno uvrštena točka za moj dnevnik. Ali to mi je tu najbliži vrh, pa ga obilazimo. I tu dolje je dosta brodova. Malo sad iznad, još se ovdje ne vide. Tu kroz Mljetski kanal izgleda popularno Dubrovnik, Korčula. Pretpostavljam da hodaju. Ja vidite dolje malu jedrilicu, to je sad moja želja. Nakon što završim serijal Svi hrvatski vrhovi, jer sam zaključio da bi to mogao biti jedini način kako si mogu priuštiti da obilazim vrhove van Hrvatske. Iako je to možda dvosjekli mač, ne znam. Negdje sam vidio da jedrilica puno košta održavanje. Ovako na prvo dijelo je relativno jeftino, kupite jedrilicu da živite na njoj. A ako je puno kvarova, popravaka, možda i nije to baš tako idealno. Ne znam, vidjet ćemo. Možda su drugi načini putovanja bolji. Evo, još jedan vrh obiđen, sad se polako spuštamo. Ovdje još do neko je dobro dok puše vjetar s Mljeta, ali kad se spustimo u onu makiju, onda će opet biti vruće. Uglavnom, to je to. Evo ga, idemo, spuštamo se prema Žuljani. Idemo. Spuštamo se. Evo, već jedno vrijeme išao sam po putu da se ne provlačimo kroz onu makiju. I granje i trnje.
ali ćemo zato malo duže se spuštati. Ali bi trebali doći dolje do plaže, pa se nadam možda da uhvatim neko negdje sa strane da se okupamo. Evo, a nema ništa, oblačno je. U putu hodam, spuštam se i cijelo vrijeme isto, vruće, zagušljivo i to je to. Ništa, idemo dalje, spuštamo se. Još jedan pogled, više ovako sa strane, vidite sad smo otišli više lijevo. Nisam išao direktno tamo od kud smo stigli. Pa ćemo malo duže hodati. Ali ovdje dolje možda vidimo plaže. Uz put. To je to. Idemo dalje, spuštamo se. Idemo. Već smo ovdje u Masleniku. Ha, ne znam, otišao sam negdje desno. Pa se nisam vraćao. Vidite kako jede. Nije nas uopće skužio. Slučajno sam ju sad vidio. Tu smo u Masleniku i... nisam išao do Žuljane, a probat ću se sad negdje u povratku s autom stati pa okupat se. I ovdje je ko labirint ovaj Maslenik. To se možete izgubiti. Skužila nas je sad gleda. Kovinjača. A trebao sam negdje lijevo skrenuti, a skrenuo sam desno. Uglavnom, evo ga, vraćamo se i sad ćemo još tu dolje na glavni put i već smo skoro kod automobila. Idemo povratak. I tu smo već kod mjesta i ovdje negdje sam ja stavio da će se parkirati, ali ne možete, tu baš nema mjesta. Tu je sve privatno, pa sam ja, evo tamo znak lijevo i tamo je smetlište. A ovdje idete prema Žuljani, to nisam ni znao, i tamo u Maslenicima i na par mjesta se može stati. Ovdje dolje je centar. Centar Žuljane. A tu sve vidite privatno. Apartmani i svašta. Konoba, kafe bar. Diving centar. Idemo još tu i odmah lijevo sam ja. Iako ste i tu gdje su znakovi, tu se isto može stati. Idemo. Tadam, evo nas. Tu sam ja stao na smetlištu. A tu dolje je znak. I stigli smo. Evo, još jedan vrh obiđen. Sad ćemo, kao i uvijek, zaustaviti našu navigaciju. Vidite koliko malo dalje od A smo stali. Žuljana, Sveti Ivan. Vrijeme hoda 2 sata i 5 minuta. 9,16 km, 4,4 km na sat. Profil uspona, 460 metara gore, isto toliko dolje. Evo ga. To je znači to. U opisu videa vam je ruta, možete ići save as i onda skinuti GPX track. I evo, još jedan vrh, bilo je dosta vruće i malo oblačno, vidljivost nije baš najbolja, ali eto. Ako vam se video svidio, kliknite like, pretplatite se i pogledajte još neki od mojih videa, postanite članovi. Ne znam da ću još kod ovog videa, ali napravio sam novu onako animaciju, vidjet ćete. Pa ako želite postati članovi, onda imam neke, svako članstvo, ovisno koja razina, ima neke bodove i onda ako ima dosta tih bodova, onda će obići neki vrh. I dolje pišu vam ispod koji vrh za koliko bodova.
To mi je neki sad plan, a sad nije to zato da trebaju mi ta članstva, nego obično toliko članstva sam ja izračunao da bi otprilike bilo dovoljno da obiđem neki od tih vrhova, dovoljno sredstava. Pa evo, ako hoćete pridonijeti, imate već od male podrške pa na više. Evo, to je to za danas. Još jedan vrh obiđen, vidjeli ste Žuljanu, razne otoke, naknadno dodani vrh, ali dosta lijep, nije najljepši dan, ali dosta lijep vrh. Evo, to je to za danas. Pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.